strane vam je nesposobnost platforme Možemo, a sa druge strane i sami ste vidjeli i pitajte i predsjednika Gradske skupštine danas na tiskovnoj koja ide nakon nas. Vrlo, vrlo složeni odnosi unutar vladajuće koalice, jer smatramo kako i određeni postupci SDP-a, a posebno skrećemo pozornost na njihov amandman, ukazuju na to kako se traži na zagrebačkoj razini izlaz iz ove koalicije, dok nacionalna razina sa predsjednikom Peđom Grbinom, zbog brojnih uhljeba koji su ubačeni u upravljačku strukturu, poglavito zagrebačkog holdinga, ali i ostale zagrebačke tvrtki, žele ostati u takvoj koaliciji, jer ako koalicija u gradu Zagrebu propadne, što će biti na parlamentarnim izborima koje dolaze za koju godinu, a na koje Peđa Grbin planira izaći sa materijima iz platforme Možemo.